Braćo i sestre, evo pozorno ako ste slušali, čuli ste jedan tuđinac ima vjeru i vjera ga njegova spasila. Ovo govori ono što morate znati. Vjera nije nacija, vjera nije politička ustanova, vjera nije bilo kakva zajednica. Pa ono, znate, mi smo vjernici ko zajednica. Ne. Vjera je dar od Boga dat pojedincu. Ili imaš ili nemaš vjeru. Ovisi. To Bog zna i to je ono što je on govorio, da imaš vjere koliko goruščino zrno, čuda bi se činila. I sjetite se u svom kraju kako nije mogao učiniti ništa, jer u njegovu kraju, gdje su takozvani vjernici, svaki od njih bio je bez trunka vjere u sebi. I čudio se sam njihovoj nevjeri. Ovo čisto za informaciju. I dok slušate evanđelje, vi vidite kako Bog očekuje i traži da smo mu zahvalni, da mu znamo reći hvala ti. Zašto? Jer sve od njega dolazi, što kaže Sveto pismo, svaki dobar dar od Boga dolazi. I u našem narodu ima jedan lijep običaj. Kada netko nekome uradi nešto, pomogne, onda mu se ovaj od srca zahvaljuje. A šta on kaže kad mu kaže hvala ti? Bogu hvala. Tako su naši stari činili, tako i svaki pravi vjernik čini. Jer pravi vjernik zna, to što je učinio dobro, nije to on učinio o sebe, kao da je on sama dobrota. U tom trenutku mogao je biti neraspoložen, pa moglo je drugačije ići. Ali Bog je dao da bude dobar i da dobro učini. To je slično kao kada roditelji djetetu kupe neku igračku i onda on tu igračku poklanja nekome. Izvor uvijek ima, a izvor za svako dobro je dobri Bog. Upamtite to. Neki čovjek volio slikat, nako samouk. I za Božić dolazi mu prijatelj iz Njemačke i donosi mu svakakvih šarenih boja, kistova, svega nije on toga ni vidio, toliko ga to obradovalo da mu od srca zahvaljuje. I još mu kaže, izaberi sliku koju hoćeš u znak zahvale. A kad je ovaj vidio kako je oduševljen, kaže, ma nije to ništa, ima toga, mogu se ja donijeti još. I ostalo na tome, dakle, zahvalio se. Kad su došli ljetni praznici, dolazi drugi prijatelj i veli, je li ti onaj donio one boje i ono što sam ti poslao? Vidite, kada netko tuđu dobrotu sebi prisvaja, tako i svi lažni dobrotvori prisvajaju dobrotu Božju u sebi. Skupo će i koštati. Skuplje nego bilo koja bolest koju u ovom svijetu poznajemo, ukoliko se pameti ne odazovu i do pameti ne dođu. Jer onaj koji sebi čast stvara, koji sebi pohvalu pribavlja, ne mere je Bogu pribavljati, da ne mere obojici, ili sebi ili Bogu. A on voli više sebi nego Bogu. Kao u ovom primjeru što vi jasno vidite kako zna čovjek zloupotrijebiti tuđu dobrotu, a vi znate da je rečeno ne valja skrivati tuđu dobrotu. Tako ima i prikrivenih dobrotvora. Recimo, kada se skuplja za nešto, recimo za neko bolesno dijete, i onda svi oni koji odvajaju o sebe, o svojih obitelji, pa daju onaj svoj prilog, oni su ti koji daju, koji čine dobro. A onaj kojem se daje, recimo svećeniku, njemu se daje da sa tim upravi i on ne može hvaliti se kako je on to nešto uradio. Šta si uradio, šta si ti o sebe odvojio? Dakle, zna se ko je onaj koji dobro čini i kojemu zahvale idu. A onaj koji upravlja, može upravljati kao mudar upravitelj, da ga gospodar pohvali, ili pokvareno
A kao pokvareno opet znate šta je, na kraju čeka ga da će se sam iznenaditi i reći, a što mi niko nije rekao. Govori se svakodnevno, samo je pitanje hoće li čovjek da čuje ili neće. Jer ljudi ne vole slušati, oni poprilično pametuju. I onda kad ti snađe na kraju ko u vrijeme Noe, što je Spasitelj najavio, bit će im malo čudno i sami neće spoznat što i to snađe. Da se to nama ne bi dogodilo. Evo danas iz Evanđelja čuli ste i naučili. Prvo, moli za dar vjere da ti je Bog dadne. Ne oslanjaj se ni na kakve zajednice ili nekakve institucije. Propašćeš skupa s njima, jer je to suprotno onome što je Isus htio. Drugo, Bogu zahvaljuj i za Boga čast i hvalu pribavljaj, nemoj sebi. Od toga nema ništa. Samo Bogu. I svako dobro koje uradiš, znadni, nisi ga ti uradio, nego ti je Bog dao milost da ga možeš uraditi. Kao što ti je dao milost da ga možeš uraditi, tako je mogao i zatvoriti srce, kao što je Faraonu zatvorio pa da čini samo zlo i zlo. A tako će se i dogoditi onima koji sebe iznad Boga postavljaju. Evo, ove stvarčice nekako primite srcu, razmišljajte, a Gospodin neka nas čuva sve u ljubavi svojoj. Amen.